Ja se nadam da ćete doći u školu. Znači da ćete doći u školu. To će biti ljekarno. Zahvaljujem i svima vama koji pratite ovo sve. Zahvaljujem i mojim djelatnicima i mojim članovima uprave što evo, dan noć rade na sad ovom. S COVID-om smo se uspjeli uhvatiti u nekakve mirnije vode, ali sad se hvatamo koštac s nečim s čim možda i nismo navikli, a to je sveobuhvatna gradnja i rekonstrukcija ove klinike koja ove godine slavi 130 godina, pa ćemo vas zvati da i to popratite. I gdje je infrastruktura otprilike toliko je stara, što znate i sami da ne može biti jednostavno tako danas u 21. stoljeću. Evo, zahvaljujemo i Vladi Republike Hrvatske što je prepoznala stratešku važnost ove klinike i što smo uvršteni među one koji mogu povući značajnu razinu evropskih sredstava. Ono što se trenutno radi u klinici je, kao što ste vidjeli, ona zgrada na ulazu koja je buduća moderna ljekarna koja će biti završena relativno brzo. Ovaj dio tu sad sa ovim velikim iskopom. Tu smo imali plan raditi rekonstrukciju zgrade koja je tu prije bila sa dnevnim bolnicama, sa nekim odjelima i sa prijemnim ambulantama i trijažom. Međutim, tijekom početnog rušenja se vidjelo i tijekom izvidnih radova se vidjelo da se praktično treba cijela srušiti, tako da ide rekonstrukcija iz Fonda solidarnosti kostura zgrade, dakle podrum i dvije etaže sa mogućnošću da gradnje još dvije etaže. I tu će taj dio sredstava biti iz Fonda solidarnosti do 30.6. napravljen za vanjsku konstrukciju. Onda sam ostali dio, uključujući određenu nama važnu opremu i magnet koji evo, još nije zarazna imala, sad će ga imati, 3 Tesla. To će biti sve gotovo do 31.12. imat ćemo modernu dnevnu bolnicu sa ambulantama i sa ležajima. Sljedeće što ide, cijeli niz zgrada koje su bitne, dakle u tijeku je i izgradnja obdukcijske nove zgrade sa obdukcijskom dvoranom za najvišu razinu opasnosti, odnosno BSL-3, gdje je do sad bila intencija da sve ustanove u kojima je došlo do smrti bolesnika za koje postoji sumnja da su inficirani visokokontagioznim bolestima, uključujući i COVID, da se šalju u našu ustanovu na obdukciju. Pa se onda, evo, ovom gradnjom do 30.6. žele postići ti standardi koji su potrebni za takvu razinu.